Isus je govorio svojim učenicima: ako su mene progonili, i vas će progoniti. Neke će od vas i ubiti. No ne bojte se, ja sam pobjedio svijet. Isuse, primi dušu moju. U Južnoj Istri, u selu Čabrunići, u hrvatskoj seljačkoj obitelji, rodio se 13. svibnja 1920. godine Miroslav Bulešić od oca Mihe i majke Lucije, te bio kršten 10 dana kasnije. U školu mali Miroslav polazi upravo u vrijeme kad su fašističke vlasti otjerale i posljednjeg hrvatskog učitelja i započele nastavu na talijanskom jeziku. Međutim, u Juršičkoj crkvi propovijedalo se i pjevalo i dalje hrvatskim jezikom, zahvaljujući revnom svećeniku i rodoljubu Ivanu Paviću. Upravo će kroz druženje s vjeroučiteljem Pavićem te na poticaj svoje pobožne majke Lucije, desetogodišnji Miroslav osjetiti poziv u svećeništvo. Iz juršičkih školskih klupa kreće novim životnim putem. Svjestan koliko se njegova obitelj mora odricati da bi se on školovao, piše im iz Koparskog Sjemeništa: dragi roditelji, ja pensam da vi ste svaki dan lačni i da za me patite već ča morete. Nemojte to delati. Magari ću ja doj doma, pak ćemo svi skupa patiti. No obitelj mu ipak uspjeva priskrbiti sredstva za daljnji boravak u Sjemeništu, te je Miro 1936. godine službeno obukao talar. Tom prigodom bilježi: Bog moj si ti, u rukama tvojim sudbina moja. Veliku maturu položio je 1939. godine, a Ivan Pavić ga već iste godine šalje na viši teološki studij u Rim. U pismu porečkom biskupu Pavić ovako opisuje svog bogoslova: radi se o odličnom mladiću, inteligentnom, otvorenom, pobožnom i dobrom. Sin je zemljoradnik.
i ove godine za vrijeme ljetnih praznika nije zazirao od pluga i motike. Za uzdržavanje Bulešića u Rimu zauzeo se i ondašnji zagrebački nadbiskup Alojzije Stepinac. U Rimu je Miroslav Bulešić proveo 4 akademske godine, studirao je filozofiju i teologiju na Papinskom sveučilištu Gregorijani i završio magna cum laude, to jest s vrlo dobrim uspjehom. Omekšaj moje srce, učvrsti moju volju, raširi moje grudi ljubavi gorućom do tebe. U rano proljeće 1943. godine, na poziv svog porečko-puljskog biskupa, Miro se Bulešić vraća u Istru te biva zaređen za svećenika u crkvi u Svetvinčentu na nedjelju muke 11. travnja 1943. godine. Na vazmeni ponedjeljak u istoj crkvi slavi mladu misu. Hvala vam, dragi čabrunci! Bog vam široko naplatio i blagoslovio vas. Ljudi i žene, djeca su me čekala u dvorištu kad sam izašao iz kuće, te propovjednik zaviče narodu. Sada se kreće mlada nevjesta, sada pušta svoj dom, svoju majku i svojeg oca i ide na put da Bogu žrtvuje žrtvu nekrvnu i samoga sebe. Pred Mirom se otvara novi svijet. Počeo je za mene novi život. Svećenički život. Onda sam očutio da više nisam ni sam svoj. Onda sam osjećao da moje ruke nisu više moje, već da su Bogu darovane. Onda sam opazio da moja usta nisu usta moja, već onoga u čije sam tijelo pretvorio kruh i u čiju sam krv pretvorio vino. Moja majka, otac i braća su plakali, a mogli su. Sin im je umirao. Sam je prestajao biti njihova svojina i počimao je biti stvar Božja. Miroslav Bulešić je izuzetnom revnošću svjedočio evanđelje i kraljevstvo Božje, no nikad se nije zastidio ni svoje nacionalne pripadnosti. Kad su mu primjerice prigodom mlade mise nudili talijanske zastavice da njima okiti dvorište, uljudno ih je odbio te potom pojasnio. Mene je hrvatska majka rodila. U rujnu 1943. godine Baderna ostaje bez župnika koji je zbog sve gnjevnijih reakcija ljudi bio prisiljen napustiti mjesto jer više nije bilo vlasti koja bi štitila njegovo djelovanje. Po njegovu odlasku biskup Paradossi zamolio je Miroslava Bulešića da preuzme baderljansku župu. Vjernici su s radošću dočekali hrvatsku riječ u crkvi, jer su sve ove godine oni koji su je htjeli čuti bili prisiljeni odlaziti na misu u susjedne župe. Bulešić je nastupio krajem rujna 1943. godine i proveo ondje dvije teške ratne godine. U kronici župe bilježi: Jadan narod,
koliko je pretrpio, koliko suza, koliko bijede u ovo vrijeme. Bog je to dozvolio za naše bolje. Mladić će se baderljanski župnik nesebično i hrabro zauzimati da srca njegovih župljana budu što manje ranjena, a da se kroz patnju i suze vinu do iskrene vjere. Usto, Bulešić je bio čovjek duboko uronjen u ondašnju stvarnost, u istarsku krvavu ratnu dramu u kojoj su operirale tri vojske, od kojih se jedino partizanska borila za nacionalno oslobođenje potlačenih istarskih Hrvata. Uz patriotsku naklonost prema oslobodilačkoj vojsci, Miro Bulešić sačuvao je principijelnost i univerzalnost pogleda katoličkog svećenika. Njegova otvorena narav često se suprotstavljala novim političkim idejama. Zbog toga su ga uvrstili u nepoželjne i opasne svećenike. Proglašavali su izdajstvom njegove česte pokušaje oslobađanja od Nijemaca zatočenih župljana. Nedvosmisleno je dao na znanje partizanskim odbornicima: ja sam svećenik i podijelit ću svete sakramente svakom tko ih zatraži, i Hrvatu, i Nijemcu, i Italijanu. Takav se stav naravno nije mogao svidjeti partizanskim organima vlasti, koji su i onako postajali sve manje trpeljivi i neprijateljski raspoloženi prema vjeri i crkvi, pa i njemu samome, iako je upravo njega porečki biskup Radosi imenovao posrednikom između sebe kao biskupa i tih istih vlasti. Iz dana u dan Bulešić je sve jasnije uviđao kako oni koji donose nacionalno oslobođenje istarskim Hrvatima imaju namjeru udariti po katoličkoj vjeri i crkvi, što mu je osobito potvrdila izjava koju je tih dana čuo i zabilježio: prije Tito pak Bog! Osjećajući stalnu opasnost koja mu je prijetila, u svom dnevniku 22. ožujka 1944. godine zapisuje: Bože moj, što se to događa? Kako je velika tvoja pravica, a neizmjerno tvoje milosrđe. Ako me hoćeš k sebi, evo me pripravna. Moj život ti sasvim dajem za svoje stado. Uz tvoju milost, i ako me ti učiniš dostojnim, ne bojim se mučeništva, već ga žudim. Neka bude tvoja volja. Pomagao je u hrani, materijalnim dobrima, novcu, odijelu, lijekovima. Zagovarao je cijelu župu i od Nijemaca tražio da oslobode zatočene župljane. Nepokolebljivost, hrabrost i ufanje u Boga zrače iz božićne propovjedi godine 1944. Ničega se ne bojim, jer znam da činim u svemu svoju dužnost i miran sam pred Bogom i pred ljudima. Ja, znajte, da ću se držati uvijek vjere, svojeg poštenja, koje neću prodati za nikakvu zemaljsku cijenu. Bez straha ću svakom kazati ono što je pošteno. Tim ću načelima uvijek živjeti. A to su načela Kristova. Kud i kako je on išao, onuda i onako idem i ja. Sve ono što je dobro činio, protivnik mu je izokretao pred narodom i prikazivao kao zlo, jer bili su uz narod i jedni i drugi, ali su ga vodili različitome cilju. Hrvatski svećenici u Istri radovali su se oslobođenju naroda od Italije. Sa svojim su narodom ostali cijelo vrijeme talijanske okupacije i s njime trpjeli nametnute nepravde. Da nisu svećenici uz teške muke, žrtve i progonstva sačuvali nacionalni osjećaj kod Hrvata u Istri, pitanje je da li bi partizani imali koga osloboditi. Sada dolazi oslobođenje.
ali njime rukovode komunisti koji su zadrti protivnici vjere. Kako uskladiti te dvije oprečnosti, oslobođenje i osloboditelje koji su deklarirani ateisti? Na jesen 1945. godine biskup ga imenuje župnikom Kanfanara. Bulešić se svim svojim mladenačkim poletom posvećuje duhovnoj obnovi župe, uvodi hrvatsko pjevanje, oživljuje pobožnost, drži vjeronauk i staleška predavanja. Biciklom pa motorom odlazi misiti u Barat i u Sošiće. Organizira karitativnu djelatnost, sam dajući primjer prima svakog siromaha koji naiđe. Nesebično poklanja i vlastitu košulju. Osobito je oštro nastupao s propovjedaonice u crkvi, otkad su mu protiv želje najvećeg broja roditelja zapriječili da drži vjeronauk u kanfanarskoj školi. Lokalne su ga vlasti gledale prijekim okom, smetale mu, izazivale ga, izrugivale mu se. No usprkos svim prijetnjama, narod je oduševljen što poslije toliko godina može čuti riječ Božju na materinskom jeziku, na očigled komunističkih vlasti hrlio u crkvu i pozorno slušao svog hrabrog župnika. Privlačio je vjernički puk, osobito mlade i djecu. Odmah smo postali prijatelji. Morao sam postati s njima malen, da ih poučim kršćanskoj vjeri, da ih oplemenim. Pazinu je koncem srpnja 1945. godine ponovno osnovan zbor svećenika Svetog Pavla koji je ukinut pod Italijom. Zbor udružuje hrvatske svećenike iz Trščansko-Koparske i Porečko-Pulske biskupije. Međutim, biskup Radossi pod kaznom suspenzije zabranjuje svojim svećenicima sudjelovanje na sjednicama i skupštinama društva susjedne Trščansko-Koparske biskupije. Predsjednik zbora bio je Tomo Banko, a tajnik Miroslav Bulešić. Kada je 19. ožujka 1946. godine zbor među savezničkoj komisiji predao memorandum Hrvatskog svećenstva Istre, kojem su se izjasnili za pripojenje Istre i sve julijske krajine Jugoslaviji iz ekonomskih, geografskih, a nadasve etničkih razloga, biskup Radossi razaslao je svojim svećenicima opširnu okružnicu u kojoj je pobijao tvrdnje zbora. Međutim, mladi, ali izvrsni svećenik Miroslav Bulešić odgovara: Izjavljujemo da ne želimo još jednom završiti pod talijansku vlast. Hrvatski svećenici bili su progonjeni od talijanske vlasti samo zato jer su bili hrvatske nacionalnosti, jer su činili svoju dužnost govoreći, propovijedajući i naučavajući jezikom naroda, to jest hrvatski. Predbacuje biskupu što se nije pobrinuo da se hrvatskom puku dadu hrvatski svećenici i što većina talijanskih svećenika nije naučila jezik puka kojem je bila poslana. Gdje je u Istri selo ili grad gdje nije potrebno poznavanje hrvatskog jezika? Nastoji ga uvjeriti da je stav istarskih svećenika korektan. Oni priznaju crkvenu vlast, ostaju vjerni Bogu i crkvi, ali moraju voditi računa i o narodu kojemu su toliko godina uskraćena osnovna, naravna i nacionalna prava. Susret predstavnika zbora svećenika Svetog Pavla i međusavezničke komisije bio izgleda presudan
te je prihvaćen francuski prijedlog granice. Kolovoza godine 1946. prigodom izleta i posjeta Zagrebu, Bulešić je u posebnoj audijenciji kod nadbiskupa Stepinca pojasnio osobitu situaciju Istarske crkve u tom osjetljivom trenutku, ali istaknuo čvrstu vjernost istarskog svećenstva apostolskoj stolici u Rimu. Dva buduća mučenika za vjeru brzo su se razumjela, jer im je obojici bila na srcu stvar Božja i istinsko dobro naroda. U veljači 1947. godine preselio se iz Kanfanara u Pazinsko sjemenište, gdje se zdušno posvećuje radu s prvim generacijama sjemeništaraca. Tu s Josipom Pavlišićem, duhovnikom i ekonomom, te Leopoldom Jurcom, ravnateljem, obavlja službu podravnatelja i profesora. Sjemenište je tih teških poratnih godina bilo jezgra i utvrda katoličke crkve u Istri. Za vazmenog trodnevlja početkom travnja 1947. godine bio je u župi Karojba, ispovjedao, propovjedao, vodio obrede, pripremao narod za veliki blagdan uskrsnuća gospodnjega, da bi mu na sam vazam župljani Karojbe u znak zahvalnosti poklonili živo bijelo janje s crvenom vrpcom oko vrata. Neki su u tome vidjeli znamen. Budući da se na području Tršćansko-Koparske biskupije zbog ratnih prilika od 1940. godine, dakle punih 7 godina, nije dijelilo sakramenat svete potvrde, svećenici su zamolili tršćanskog biskupa Santina, po čiju je jurisdikciju tada još spadao veliki dio istarskih župa, da podijeli svetu krizmu od Žminja do Lanišća. Zbog prijetiće kampanje koju je u to vrijeme vodila narodna vlast protiv biskupa Santina, on je odobrenjem Svete stolice u Istru poslao svog izaslanika, Slovenca Jakova Ukmara. Ukmara je po istarskim župama pratio ravnatelj Pazinskog sjemeništa Leopold Jurca. U mjestima gdje se imala dijeliti krizma, komunistički su aktivisti neciviliziranim barbarskim postupcima i provokacijama sprečavali obred. Tako je primjerice u Tinjanu provokacijama i izgredima onemogućena krizma, te su se brojna tinjanska djeca krizmala u kringi. Naposljetku se krenulo u goroviti dio Istre, no zbog spriječenosti Leopolda Jurce, Ukmara je po Buzeštini spremno prihvatio pratiti njegov zamjenik Miro Bulešić. Time mu se ukazala prilika da bude u izravnom dodiru s vjerničkim pukom i da u onim okolnostima bude defensor fidei, branitelj vjere. On se naime kao tajnik svećeničkog zbora osobito zauzimao da se zadrži vjeronauk u školama i da se kršćanskim duhom bude što prisutnije u cjelokupnom javnom životu. Spremno je prihvatio da bude uz Ukmara, boreći se onako kako se Isus borio, ne nasiljem, već žrtvovanjem sebe samoga.
Bila je subota, 23. kolovoza 1947. godine. Buzetska je župa čekala da se u župnoj crkvi započne s dijeljenjem svete potvrde. No komunistički su provokatori imali drugčiji plan. Provalili su u crkvu, skakali po bočnim oltarima, gađali svećenike rajčicama i jajima, rastjerali narod, krizmanike i kumove. Potom su se razjereni zaputili prema glavnom oltaru, preskočili pričesnu ogradu i zaposjeli prezbiterije. Prema svjedočenju jednog očevica, Miroslav Bulešić je odlučno i nepokolebljivo stao pred svetohranište i rekao: "Ovuda možete proći samo preko mene mrtvoga." Obred svete mise obavljen je u galami i neredu, a krizmanika ostalo tek nekoliko, ali se nijedan nije krizmao. I tako su se napadači, zadovoljni svojom uspjelom operacijom, počeli polako povlačiti iz crkve, prijeteći se sutrašnjoj krizmi u Lanišću, a tog popodneva je prijetnju čuo i župnik Stjepan Cek od jednog funkcionara iz Buzeta pred crkvom u Lanišću. "Lijepo je bilo danas u Buzetu. Sutra će krvavo kamenje padati na Lanišće." U nedjelju 24. kolovoza godine 1947. u Lanišću je sveta misa započela u 8 sati, sat ranije od dogovorenoga, jer se je time htjelo izbjeći danima pripremano onemogućavanje krizmene svečanosti. Kad se povrka ljudi pojavila pred crkvom pjevajući borbene pjesme, obred je već bio u toku. Htjeli su silom ući u crkvu, ali su Lanišćani hrabro i nepokolebljivo branili sve ulaze. Tako je došlo do sukoba onih koji napadaju i onih koji brane. Odjeknuo je hitac, prsnuo prozor iznad crkvenih vrata. Monsignor Ukmar se u svom zapisu sjeća: "Kad su komunisti vani vikali i pucali, gospodin Miroslav je smirivo ljude, posebno djecu." Zatim se u crkvi zapjevalo, zapisuje župnik Cek. "Tako kako znadu Lanišćani, svim srcem punim grlom, vani je tekla krv. Jedne je vodila ljubav, druge mržnja." Biskupov je izaslanik završio s dijeljenjem svete potvrde. Krizmalo se 230 djece. Napadi rulje na crkvu bili su hrabro i organizirano odbijani sve dok se napadači nisu povukli. Pred crkvom se sve smirilo. Tada i svećenici izađoše iz crkve i krenuše u župnu kuću. Pronije se glas da je u selo stigla milicija, pa se većina Lanišćana razišla kućama, smatrajući da je najgore prošlo. Svećenici su u župni dvor pozvali komandira i s njime porazgovarali. Župnik Cek zapisuje: "Nisu razgovarali ni 5 minuta kad netko lupa po vratima. Otključam. Pred vratima bijesno viču. Borili smo se i još ćemo se boriti. Mene je privukao otvor ispod stepenica i tamo sam se sklonio. A napadači su pred komandirom poput paklene sile, zaslijepljeni protuvjerskom mržnjom, bijesno grunuli u župnu kuću, urlajući, psujući, razbijajući i rušeći sve oko sebe." Monsignora Ukmara su u sobi u kojoj se odmarao zgrabili i pretukli. Istovremeno Miro Bulešić se nalazio u uredu odmah pored ulaza. Nekoliko ih je uletjelo unutra. Napali su ga, izudarali i ubodom noža u grlo zaklali. Thank you.
Bilo je 11 sati i 10 minuta. Crkva je širom svijeta slavila blagdan svetog Bartola, Isusovog apostola i mučenika. U vrletnoj čičariji prolivena je krv mučenika za vjeru, za Boga. Tijelo mučenika bilo je pokopano na Laniškom groblju, jer su narodne vlasti odlučile u javnosti zataškati događaj koliko im je bilo moguće zbog skorog službenog pripojenja Istre matici zemlji. Svi prilazi mjestu bili su zapriječeni i zatvoreni. Vlast je strepila od mase vjernika koja bi došla na ukop. Mnogi su ljudi uzalud čekali vlakove na stanicama, jer oni toga dana nisu stajali od Kanfanara do Buzeta. Na pogreb su došli uglavnom svi Lanišćani i oni rijetki koji su uspjeli izbjeći mnoge straže. Predvođen doktorom Ivanom Pavićem, obred je obavljen mirno, pobožno i dostojanstveno. Vjerni je puk odmah tražio mirove relikvije, poštujući i videći u njemu mučenika za vjeru. I u ovom su se slučaju potvrdile Kristove riječi iz Evanđelja. Ako pšenično zrno pavši na zemlju ne umre, ostaje samo. Ako li umre, donosi obilan plod. O nemilom događaju je u to vrijeme domaći tisak davao iskrivljenu sliku, opravdavajući one koji su izazivali nerede time što im je navodno bilo zabranjeno kumovati na krizmi jer su borci Jugoslavenske armije i omladinci s pruge. Na montiranom sudskom procesu u Pazinu našli su se na optuženičkoj klupi istodobno žrtve i ubojice. Prvi, optuženi za protunarodno djelovanje po smišljeno organiziranoj akciji i podmuklome planu. A drugi za krivično djelo protiv javnog mira i poretka. Okružni narodni sud osuđuje Laniškog župnika Stjepana Ceka na 6 godina teške robije kao navodnog organizatora i inscenatora incidenta. Ondašnja je vlast preko svih sredstava društvenog informiranja nastojala prikazati zločin kao slučajni incident, a nasilje kao normalan i opravdan postupak ugroženih građana koji traže svoja vjerska prava. Jedanaest godina je mirovo tijelo počivalo na Laniškom groblju. 11 godina je snaga majčine ljubavi dovodila Luciju Bulešić uvijek i ponovno na njegov grob, teškim i zavojitim stazama do Lanišća. Na grobu je uvijek nalazila svježeg cvijeća koje su ljudi stalno donosili. Tebi se, majko, zahvaljujem na svim žrtvama koje si za me ti pretrpjela, na ljubavi što si uvijek dokazala, na mukama što si podnesla dok si me vidjela svećenika na oltaru. Majko, Bog dragi će ti naplatiti sve to na drugome svijetu. Na tom svijetu Bog ti podijelio veliku utjehu da bi mogla pretrpjeti u jakosti i u ljubavi, majko. Nemoj plakati. Tvoj sin trpi za Boga i za poštenje, za vjeru. Majko, hvala.
Tijelo Miroslava Bulešića je na žarku želju njegove majke i zauzimanjem rodbine godine 1958. preneseno u rodnu mu župu Svetvinčenat i pokopano uz vrata crkve na Svetvinčenskom groblju. 15 dana nakon toga majčino se srce zauvijek smirilo. Umrla je u saznanju da je ispunjena njezina posljednja želja. Prošlo je već 45 godina od mučeničke smrti Miroslava Bulešića, no vrijeme je samo osnažilo spomen na njegov mlad i ispunjen život. Zašto je Bog odabrao njega? Njegovu lađu života sproveo kroz hridi i oluje. Rudi još jedan patničkom krvlju procvjetan osvit, jer vjera je potrebna danas. Vjera koja prelazi u univerzalnost, nad kojom vlada križ, koji je barjak mira i sreće, temelj jedinstva i sporazuma. Isus je govorio svojim učenicima: ako su mene progonili, i vas će progoniti. Neke će od vas i ubiti. No ne bojte se, ja sam pobjedio svijet.
Isuse.